Na platou iza gradske vijećnice danas je upriličeno otkrivanje spomenika svim civilnim žrtvama iz protekla dva rata na području Brčkog. Glavni spomenički simboli su kapi suza koji istovremeno predstavljaju kapi krvi, objedinjeni nitima koje simboliziraju povezanost svih nevino stradalih. Ovaj memorijalni spomenik nas upućuje na potrebu pamćenja takvih događaja i sposobnosti ljudskog uma da počini stravične zločine i da bude opomena za budućnost kako bismo mogli tražiti kompromise razgovorima i tolerancijom drugčijeg i drugačijeg i graditi zajednički život na ovom našem zajedničkom prostoru koji zajedno dijelimo i gdje smo upućeni jedni na drugim. Spomenik civilnim žrtvama rata ima zadatak da nas podsjeća i opominje kako se zlo i stradanja više nikada ne bi ponovila, poručeno je sa današnjeg skupa. Ja priželjkujem da će ovaj spomenik u vremenu koje je pred nama sve više biti, dakle, u funkciji iskazivanja poštovanja prema civilnim žrtvama rata, da će ljudi ovdje dolaziti na ovaj prostor, promišljati sve negativne posljedice sukoba ili promišljati o tome koliko je značajan ljudski život i ljudsko dostojanstvo, kako bismo se na ovom mjestu mogli odgajati i učiti naše generacije da nikada ne dozvole da se slična zla ne ponove onima koji će živjeti u Brčkom i poslije nas. Sve civilne žrtve, bez obzira na mjesto, vrijeme, naciju, vjeru, zaslužuju jednako poštovanje i da je neophodno da napravimo otklon od svih pokušaja da se u tom smislu prave nekakve političke ili druge razlike. Obraćajući se prisutnima, supervizor za distrikt Jonathan Menuti naglasio je da će spomenik civilnim žrtvama rata ponovo istaknuti opredjeljenost Brčko ka mirnom suživotu i pomirenju. Uvjeren sam da će ovo spomen obilježje biti mjesto gdje će ljudi dolaziti da se sjećaju i da razmisle o onome što se dešavalo u ovom prethodnom periodu. Ali isto tako da na ovom mjestu razmisle o budućnosti i o obavezi koju svi imamo da spriječimo da se stvari koje su se desile u prošlosti više ne ponove.